Umrijeti da budeš živ. Tako je nazvao svoje iskustvo kliničke smrti, koje je sa svijetom podijelio dr. Colin Thomas Perry. On je imao dramatičan susret s Isusom, nakon što je umro u vozilu hitne pomoći. Njegova priča dotakla je živote mnogih nevjernika. Ova priča je izvanredna, a potiče nas na razmišljanje. Mnogi ljudi imaju susrete s Bogom i doživljavaju kliničke smrti. Uistinu ih ima. Izazov je podijeliti te susrete na načine koje povezuju i koje ljudima mogu pomoći da shvate da život poslije smrti postoje. Trebalo mu je 2 godine da skupi hrabrost i objavi svoju knjigu te podijeli sa svijetom svoju priču. Sve se dogodilo 2008. godine, kada je dr. Colin doživio srčani udar te je umro u vozilu hitne pomoći. Dok je bio bez pulsa, doživio je duboko iskustvo. Vidio je nebo te komunicirao s Isusom i anđelima. Telepatski su pričali. Nakon što je pričao s Isusom, vratio se na zemlju. On je danas duhom ispunjen kršćanin i strastveno želi pomoći drugima da shvate da je susret s Isusom moguć upravo ovdje i sada. Ovdje ćemo opisati samo taj dio susreta s Isusom. Izjavio je, kad bi samo ljudi shvatili kako je biti gore u nebu s Isusom, to je savršenstvo. Vi nikada ne biste plakali za vašim voljenima. Jedino za što trebamo brinuti na ovoj zemlji je da po završetku ovog života idemo njemu. Jer vjerujte, želite ići Isusu kad umrete. Isus, on je toliko dobar. On ima toliko razumijevanja. On poznaje tvoje srce. Zna razlog tvojih akcija. Toliko je pravedan i dobar, milosrdan. Kad sam ga ugledao, Isus mi je rekao da me razumije. Da shvaća kako sam mnogo patio na ovoj zemlji. Što istina, jer ovaj čovjek ima dijete u kolicima, koje je doživjelo tešku prometnu nesreću, sa samo 7 godina lupilo ga auto, tada u kolicima. Isus je stavio svoju ruku na doktora. Colin je u tom trenutku dobio spoznaju koliko je Bog u svemu, da nema djelića kugle zemaljce gdje on nije prisutan. Toliko toga drži pod svojom kontrolom. Shvatio je da je ovaj život više od zemaljskoga, da se on odražava u duhovnom svijetu. Najveći je problem što mi Bogu toliko malo vjerujemo, toliko smo vezani za ovo svjetovno, da izgubimo pojam na ono što je jedino bitno. Isus te voli više nego što možeš razumjeti. On ti želi pomoći. Kad bi samo znali koliko on dobar, mi nikada ne bismo bili tužni. Da samo poznajemo Boga onako kakav on zapravo jest, mi bi sigurno izbjegavali grijeh samo da njega ne povrijedimo. Colin, kada je umro, ispočetka se našao na tamnom mjestu, gdje je počeo jako vikati Isus. I odjednom ga je svjetlost pokupila i rekla mu, ne želiš ići u tom smjeru. Svjetlost ga izvukla i našao se pred Isusom. Isus ga je oduševio i na izvanredan način ga dotaknuo i promijenio. Srušio je sve blokade u njegovim mislima i napokon susret s Isusom ga je oslobodio. On je danas sretan čovjek koji vapi svakom čovjeku i govori, Isus postoji. On je dobar i on te voli. Kad bi s nama znali utišati naš mozak i čuti onaj tihi glasić koji nam govori, naš mozak toliko nas zna opteretiti, stalno razmišljamo što ako se ovo dogodi, što ako se ono dogodi. Vrtimo stvari iz prošlosti, ali to nije način na koji Bog želi s nama komunicirati. Kad bi samo znali stati i čuti Boga i znati da sve što on čini, čini dobro onima koji ga ljube. Dr. Colin je ispričao kako su mu anđeli otkrili da su mu arterije bile jako začepljene, da su mu 3 ozdravili, ali da jednu nisu. I Colin, kada se probudio, dugo razmišljao o tom zašto mu tu jednu arteriju
nisu isto ozdravili. Na tom mjestu mu je stavit stent. No onda je shvatio i zašto. To je zapravo bio nekakav dokaz neba da je na ovom čovjeku stvarno učinjeno čudo. Da se on samo probudio, možda nitko nikada ne bi ni vjerovao da je on imao srčani udar. Čak mu je prišao jedan kirurg koji jako sumnjao i rekao mu je: vi ste stvarno čudo. S toliko teško začepljenom arterijom da su se tri samo odjednom mogle ozdraviti, a ta jedna je bila toliko začepljena, ali dalje ste preživjeli, tu ste. Doktor je to shvatio da je to znak od Boga, jači dokaz za sve one koji budu sumnjali u njegovo svjedočanstvo.